podržava cijeli svemir svoju riječu. Ali ipak postoji jedna stvar koja može spriječiti Božju riječ da djeluje, a to je naša nevjera. I Isus kaže, vaša tradicija je činila Božju riječ nedjelotvornom. Tako da, uprkos tome, to je paradoks, jer Božja riječ je svemoguća, njome je Bog stvorio svemir, naše živote, sve što postoji i što se vidi i ne vidi, stvorio je kroz Hrista, kroz njegovu riječ. Ali ipak naša nevjera može učiniti Božju riječ nedjelotvornom. Ili čovječja tradicija. Malo dodajemo u Bibliji, malo svoje tradicije, malo šta mi mislimo kako treba služiti Bogu i Božja riječ malo po malo postaje nedjelotvorna i tako su se mnoga probuđenja u prošlosti ugasila. Bog je počeo djelovati, došla je riječ i onda već malo po malo i sljedeća generacija više nije htjela ići dalje s Bogom, nije više vjerovala i dobili su jednu formu pobožnosti, a nema više Božje snage. I to Bog ne želi da nam se desi, tako da, ali je naša odgovornost.